I to je zapravo temelj višestoljetne mletačke politike. Jest da je tu zapravo što sad? Mislim, o protestantskim knjigama nije bilo, zapravo je vrlo jedan mali interes i to jednog vrlo, vrlo uskog intelektualnog kruga. Ono zapravo to je bilo kažnjivo, ali mnogi su tu zatvarali oči, jer to je bila jedna ovako više ovako rubna pojava i tu je zapravo taj jedan veleposlanik, dakle, engleski, dakle, preko svog, dakle, kapelana tu literaturu, dakle, nosio, ali ne samo on, prije toga to su bili i flamanski, i njemački trgovci i to, ali Dominis onda kad dolazi u sukob, da to je bio početak sukoba s rimskom, dakle, kurijom, a poslije on počinje i zbog tog, dakle, Andreuča, ali ne samo zbog toga, pisati svoju De Republika Ecclesiastica, kad on zaista preko Venecije bježi u, dakle, Englesku, uz pomoć tog, dakle engleskog, dakle, veleposlanika, Sira Williama Wottona, bio je pozvan u Rim da se opravda, ali kako se bojio za svoj život, jer je znao da oni znaju da se da je ta njegova republika eklezijastika u stanju nastajanja. On, dakle, bježi u Englesku gdje on biva dočekan i on preko Rotterdama i, dakle, prvo Heidelberga, gdje on piše taj svoj prvi proglas, gdje on objašnjava zašto on napustio svoju poziciju splitskog nadbiskupa, ali se ujedno pobrinuo svom oproštenom pismu Splićanima da na to mjesto dođe domaći sin, kako on kaže, jer najgore kad stranac dakle, dođe u ovu drugu biskupiju, ne, i da on zapravo sad, jer to veli još i od tog 4. stoljeća i kršćanskih otaca, to nije bilo poželjno. I on, dakle, u tom Heidelbergu piše taj svoj prvi proglas, nabraja sve anomalije, nabraja sve zloporabe i veli kako on želi biti jedan mali psić koji će lajati, koji će zapravo, veli, ako treba, ja ću ići i gol za Kristom, ako treba, biti ću izmet po kojem će se gaziti, ali ja želim jednostavno, poput Abrahama, slušati glas Božji. Jer to, jer, veli, znam razlikovati duhove i ovo što je mene potaklo je da iziđem, ja sam izišao iz ovog Babilona, ali time, to što sam napustio, dakle, splitsku nadbiskupiju, ja nisam prestao biti katolik. Jer još, dakle, i u 20. stoljeću se vodile rasprave, pa je čak ono tipa da je Dominis postao, dakle, kalvinist, što je zapravo nema, to je bez veze, to nema nikakvog, kako se zove, realne, to nije nikakva realna činjenica, ne. I on preko Rotterdama, Den Haga i Rotterdama dolazi u Englesku, tamo upoznaje i o Huga Grociusa najvjerojatnije, dakle, začetnika međunarodnog prava. Oni se dopisuju zbog kojih će ona imati te korespondencije i jedan i ovaj drugi problema. 1616. godine, dakle, u prosincu, pred sam kraj te godine, a u kojoj umire William Shakespeare, on dolazi u Englesku, u Dover, gdje je bio na nizozemskom ratnom brodu, gdje biva dočekan od strane i plenstva i građanstva s ovacijama, gdje on tada su veliki planovi da se tiska De Republika Ecclesiastica, gdje on tiska to svoje djelo, gdje on tiska i mnoga druga djela, recimo svoju propovjed na prvu nedjelju do Šašća, koju drži u kapelici za talijanske trgovce reformirane, gdje on, dakle, zapravo govori o tome kako se noć primače kraju, a dan se primakuje, a taj dan to je reformacija, jeli, a, dakle, sunce to je zapravo nebesko tijelo koje personificira sam Isus Krist, gdje on zapravo onda veli obucite, dakle, odjeću vjere i veli odrećite se, dakle, tame, gdje on zapravo na taj način zapravo i svjetlost kao samu svjetlost definira kao nešto što je prvo stvoreno od Boga i tu se vidi koliko on zapravo, koliko je ta fizika kojom se on bavio zapravo utjecala i na ta njegova teološka djela i na taj njegov teološki opus, gdje on onda zapravo govori i o Bibliji,
pogotovo su on dakle i u jednom drugom spisu ga dakle Hridi kršćanskog brodolama gdje on govori o dakle knjizi o Tobiji, gdje onda zapravo dakle spominje o tome kako je dakle sljepoća, dakle kako je mrak nešto što je dakle najgore zlo koje se može dogoditi, gdje onda i lamentira nad tom sudbinom Tobije i tako dalje, ali velim koliko je ta dakle fizika utjecala i na taj njegov teološki opus, što je to vrlo interesantno. Dakle, tada on zapravo potpuno prihvaća protestantski kredo i u tom spisu, dakle, propovjed na prvu nedjelju do Šašća, on, dakle, i u svom, dakle, a svi ti spisi su zapravo kao sateliti koji se vrte oko glavnog nebeskog tijela, to je De Republica Ecclesiastica koja ima svojih tako 10 knjiga. Dalje on piše svoj spis koji sam spomenuo, Hridi kršćanskog brodoloma, koji je izvorno tiskan i izdan na talijanskom jeziku, gdje on zapravo po skupinama nabraja sve te hridi i sprudove na koje se nasukao brod Rimske crkve, a koji po njemu nije jedina crkva, jer on još u tom svojom Heidelberškom prvom proglasu veli: mene je još od doba mojeg novaštva i probacije uvijek mučilo pitanje zašto je Kristova tunika, kad su Krista, dakle, prije nego što su ga razapali, njega su, dakle, svukli, a haljinu su podijelili među sobom, Kristova tunika je, veli, otkana u jednom komadu, a mi smo je sad, veli, ne delite, nego za nju bacimo kocku, veli, a mi smo je sada, veli, kroz tu crkvenu povijest razderali na više komada, veli, crkveni jug, to će reći Rimska crkva mislila da je u pravu, Grci mislili da su samo oni u pravu, Sjever mislili da je on u pravu i to je njega uvijek to razdiralo. Dakle, je on tada, u toj svojoj početnoj fazi u doba tog početnog boravka u Engleskoj, on tvrdi da je jedina crkva koja se sastoji od više crkava. Rimska crkva je samo jedan brod, a sam Isus Krist je glavni admiral. A veli, Rimljani i Rimska crkva želi staviti papu za admirala i on je vođen jednom vrlo lošom hidrografskom kartom nasukao taj svoj brod na sprudi. Došlo je do toga, dakle, brodoloma i došlo je do, dakle, krivih interpretacija, jer se prije 1000 godina, kako on kaže, vjerojatno tako negdje u doba cara Justinijana, moja, veli, kćer Rimska crkva od mene odvrže i počela se prema meni ponašati kao gospodarica prema sluškinji, veli. A veli, ja, majka crkva, bila sam najsretnija dok sam hodala u tankom kaputiću i dok su moja djeca proljevala svoju, dakle, mučeničku krv, a mučenička krv je sjeme novih kršćana. To i Tertulijana Dominus Citirenum jako dobro znao, i crkvene oce i njihov opus. Gdje on onda zapravo tom spisu Hridi kršćanskog brodoloma, on zapravo baš nabraja koje su to zapravo praznovjerja, klanjanje kipovima, slikama, pa onda nešto što je vrlo interesantno, govori o tim, dakle, propisnim postima, veli, ljudi petkom, veli, jedu finu ribu, gađaju svojim nepcima, bilo bi im puno bolje da uzmu nekakvo najobičnije meso, a bilo bi bolje da se okrenu tome da oni zapravo jedni drugima, dakle, pomažu. Ne, to je jedna dakle, solidarnost koja je zapravo, dakle, od kad se veli da se od tog silne šume čovjek ne vidi drveta, ne? I to je bio na neki način, to bi bio ono i zapravo glavna poruka te, dakle, tih Hridi kršćanskog brodoloma. Tu dolazimo do još jednog tematskog spisa De Romano Pontifice o podrijetlu, napretku i gašenju papinstva, rimskog papinstva, gdje on zapravo nabraja kako je zapravo u početku crkve da je Rim bio samo jedno od središta, a nikad glava crkve. Da, recimo, nije se nikad Rim mogao miješati u stvari i pitanje, dakle, crkvene pitanje, dakle, Kartage. On tu nabraja mnoge primjere iz te ranokršćanske povijesti, jer u dobe još i Ciprijana, Augustina,
Ali dobro, on to isto zapravo u tom spisu, on sve te stvari nekako uzima jako, jako selektivno, onako kako njemu dakle paše, gdje se onda vidi zapravo, on hoće dokazati zapravo na jednom mjestu da Sveti Petar je nikad ni bio u Rimu. Onda ta kronologija mu je dosta klimava, nije baš pouzdana, gdje onda sad ono govori da je Neron, car Neron Vuk, on ga zove Vuk, Neron je ubijen te godine, a Sveti Petar je dakle pogubljen te godine, tako da mu tu kronologija nije baš najjača strana, ne? Ali vrlo ovako značajan dakle spis kada se radi, kad mi gledamo zapravo kako, dakle, evoluciju te njegove teologije. On zapravo traži treći put, ne, a neki će reći tercium non datum, što zapravo za hrvatske zemlje i točno. A sad, tada kada je to bio sraz, dakle, između kršćanstva i islama, između katoličanstva i islama, sad, da se još tu zapravo jedan ovako dodatan unutarnji jaz iskopo vjerski, premda je tu, zapravo tu je bilo centara i u Metlici, zapravo koje su i na hrvatskom, tu su bile, to je dakle tiskara u Urahu i tako dalje. Tu je jedan Baldolu 15 vrlo tragičnim, dakle, krajem. Ali to je sve bilo tako, jedna tada za Hrvate i za same prilike u Hrvatskoj rubna pojava, ali mi vidimo, imamo dakle ljude koji su dakle djelovali dakle u europskom kontekstu i bili zaista velikani u povijesti Europe i crkve, dakle nisu se bavili samo tim lokalnim žabokrečnama, nego su i na tom europskom nivou zaista bili ono što bismo mi kolokvijalno rekli face, ne? Kako se stvari budu pogoršavale i kako zapravo će biti sve razvitnije, da on dakle neće moći anglikansku crkvu privesti i jedinstvu, kao što on kasnije govorio da je to bila njemu namjera. A onda će španjolski veleposlanik, dakle, koji je tada bio u Londonu, koji je bio najveći intrigant, dakle, Don Acuña de Gondomar, Diego Acuña de Gondomar, on je zapravo pomoću spletki, dakle, njega nagovore da se ponovno vrati u Rim. A jedna vrlo interesantna dakle, epizoda, neću, dakle, nasad ću biti kraći da vas ne gnjavim jer ste umorni. On je zapravo, kad je ovaj došao u Englesku, bio je ovako pun poleta sebe, ono spisi kad mu svoje, dakle, poželio da ima problema s fistulom, to je dakle nekakva izraslija na ovoj stranici, on je rekao, pa ja znam kako možete riješiti taj svoj zdravstveni problem. A on je jako radoznalno pitao, a kako to veli? A to mi je tri okrtaja na taj burni. To je bilo jedno mjesto gdje se dakle pogubljivali najgori zločinci, gdje su bila dakle rađene i dakle vršene egzekucije, vješanja i to, ne? I onda mu to je nikad nije mogao zaboraviti, tu jednu vrlo veliku i vrlo netaktičnu i dakle diplomatsku uvredu, ne? Tako da zapravo kasnije, kad je on vidio da on tu neće, možda tu je, zapravo teško, on se tu nije mogao snaći u toj silnoj, dakle, već multikonfesionalnoj podjeli, tada kada u Engleskoj počne prevladavati ta rigidna kalvinistička struja, kada nakon tog koncila u Dordrehtu, u Nizozemskoj 1618-19. godine, gdje su neki čak, dakle, umjereniji, dakle, poklisari bili ubijeni,